Želite da vas ljudi shvaćaju ozbiljnije i više vas poštuju. Poslužite se jednostavnim trikom i obogatite svakodnevni vokabular s ovih 7 riječi zbog kojih ćete zvučati pametnije i ozbiljnije. Prvo. Rezignirano. Osjećam se rezignirano ili rezignirana sam prema tome, znači da vam je svejedno, da ste od nečega odustali, da ste ravnodušni, da ste nekoga potpuno preboljeli ili da prema nekome ili nečemu nemate nikakve osjećaje. Imenica rezignacija iz latinskog resignare, što znači spustiti koplje i barjak na borbenom polju, predaja, povući svoj potpis. Označava ljudski stav ili raspoloženje predaje iz osjećaja beznađa. Drugo. Polemičan ili polemika. Ovo je stvarno bio polemičan razgovor, reći ćete kada ste vodili ili ste čuli da netko vodi razgovor u kojem se iznose snažna mišljenja, stavovi i uvjerenja, često suprotstavljena, odnosno oprečna, u kojem se puno raspravlja i u kojem se jedna osoba bori protiv mišljenja druge osobe. Polemika može biti usmena i pismena, a njezine karakteristike često su oštre i direktne izjave, pretjerivanje, ironije i sarkazmi. Treće. Anomalija. To je velika anomalija, reći ćete za neku nepravilnost, za nešto što odstupa od standarda, pravila, očekivanja, norme. Riječ anomalija u razgovoru možete govoriti mnogo češće nego što mislite, jer zar naša svakodnevica nije puna nepravilnosti odnosno anomalija. Četvrto. Ezoteričan. Ezoterija me nervira, pjeva Hladno pivo u svojoj pjesmi Ezoterija, ali nemojte da i vas nervira, već pridjev nastao iz ove imenice hrabro koristite u svakodnevnom govoru. Pridjev ezoteričan koristite kada s nekime raspravljate o temi koja je razumljiva uskom krugu ljudi. Ezoteričan znači unutarnji, tajni, nerazumljiv za svakoga, učen, stručan. Peto. Preteča. Imenica preteča označava nešto što je bilo prije nečega. Na primjer, možete reći Tamjan je preteča parfemima jer su se žene, prije nego što je nastao parfem kakav poznajemo danas, mirisale koristeći tamjan. Šesto. Litanija. Morao sam slušati cijelu njegovu litaniju, reći ćete kada vam netko drži prodike, odnosno kada vam netko konstantno govori kako da živite svoj život. Litanija je sinonim za dugo i dosadno ponavljanje odnosno gnjavljenje. Sedmo. Liminalno. Vrijeme u kojem ne znate što učiniti, kada nemate jasnu ideju što trebate napraviti, naziva se liminalnim vremenom. Trebam li promijeniti posao ili ostati na starom? Trebamo li se vjenčati ili razići? Trebam li se preseliti ili ostati ovdje? Kod svih tih rečenica možete reći da ste u liminalnom vremenu.